Samo drugari, kako novice, samo. Ma nije sve što ti upravo. Ima možda pa nije včera, Otkrili dižimo, ne? Vidimo se jevimo već 3 mjeseca. Već kamere, ne mogu da pjevamo sve. Super. Ja sam poznajem se našla na YouTube, sam poslala Slobodno se smjestite svi na svoja mjesta, mi ćemo odsvirati sad pjesmicu dvije, a onda će nas oni počastiti prvim plesom. Mi smo se prepoznali. Kako ste se vas dvije prepoznali? U imenu.
For the money, two for the show. Get ready now, go get on. Step on that switch. You can do anything but damn blue suede shoes. Blue suede shoes.
se na njih. Tako polako, nježno. Još i ova torta je delikatna. Jesmo se nafotografirali? Jesmo spremni možda za prvi rez? Ajde da vidimo. Moćno je ovo bilo. Luka, smiješ? Dajte još jedan veliki pljesak. Ko jače zaplješće dobije najbolji komad torte. Živjeli. Molim bi sve goste također da se ustanu, uzmu svoje čaše. Dignimo čašu svi. I zato, braćo,
fino nagazite sve ove ostale i u jednom je nagrada. Ajde sad prvo skupite svi dečki da vas poslikaju lijepo fotografi, jednu lijepu uspomenu, a onda budete svi stali ispod ovoga balona. Evo gdje je debeli Ante? A sada neka se mlada dama koja je ulovila buket pridruži ovom mladome gospodinu koji je ulovio potrezicu za jedan plesić. Ako nema niko ništa prema. A bit će sada svi skupa u zagrljaj i da vas čujemo. Što na dosjate buca visoko, mjesece si visoko, mjesece si visoko. Što na dosja visoko, što na dosja visoko, mjesece si visoko, mjesece si visoko. Što na dosja visoko, što